U petak su pozornicu zagrebačkog Saksa žustro protresle plesačice i to ne bilo kakve. Riječ je naime o trbušnim plesačicama, a glavna zvijezda koja se krije pod imenom Superstar Kami došla je čak iz Kalifornije da pokaže umjetnost orijentalnog trbušnog plesa. I come from San Diego, California, and I've been belly dancing for 9 years. And I do a style that's called tribal fusion, which is a mixture of different dances from the Middle East. U sjajnu Kami nastupile su još dvije plesačice, Manca iz Slovenije te Iva iz Zagreba, koja je svoj bliskoistočni plesni stil predstavila uz pratnju električne gitare. Ivan je sam skladao muziku, ja sam smislila koreografiju. To je prva koreografija, a druga je na jednu vrstu elektronske muzike koju je Ivan malo još doradio i smiksao. Vrlo je dobro vidjeti kad neko svojim tijelom prati ritam koji je vrlo kompliciran, pošto istočnjački ritmovi najčešće jesu komplicirani, pa u tom kontekstu mi je to vrlo zanimljivo primijetiti. Inače, sviđaju se trbušni plesovi, ili se baviš ti? Bavim se trbušnim. Koliko? Tek sam počela, prije mjesec dana. Kako ide? Jako dobro. Za orijentalnu elektro i neo gypsy vibru između plesnih setova bila je zaslužna DJ-ica Bi Lili, koja, kako kaže, ljubav prema plesu i orijentalnoj glazbi vuče iz... Valjda iz mojih bosanskih korijena, ne znam. Nje. Svi oni koji su propustili vidjeti kako se na spektakularan način izvodi trbušni ples, cure su poručile da ovo svakako nije zadnji put da su tu. Čini se da je taj trbušni ples postao uistinu jako popularan.